Dobro večer, poštovani gledatelji, počinje regionalni dnevnik. Budite i večeras s nama, evo što smo pripremili. 27. godišnjica oslobođenja Slatinske vojarne. Najvažniji događaj u obrani Slatine branitelji obilježili otkrivanjem spomen ploče. I branitelji Virovitice obilježili godišnjicu oslobođenja vojarne u tome gradu. Braniteljskim sportskim igrama i druženjem poručili da sjećanje na obranu Hrvatske ne smije izblijediti. Vatrogasci iz Vaške već 20 godina čuvaju svoje selo od svih nedaća. Na pokaznoj vatrogasnoj vježbi pokazali iskustvo i znanje u gašenju požara. Otkrivanjem spomen ploče slatinski branitelji obilježili su 27. godišnjicu oslobođenja Slatinske vojarne. Bila je to prva oslobođena vojarna na prostoru od Koprivnice do Osijeka, a njezino oslobođenje je jedan od ključnih događaja u obrani tog grada na istočnom dijelu Virovitičko-podravske županije. Kada je bilo potrebno, stavio se na raspolaganje domovini, a danas, 27 godina nakon borbe za slobodu, Mato Bubaš prisjeća se jednog od najvažnijih događaja u novijoj slatinskoj povijesti. 16. rujna 1991. godine pamtit će kao ključan događaj u obrani svog grada. U samom početku oslobađate vojarne, znači mi smo bili raspoređeni strateški na više mjesta, znači napravili smo jedno okruženje oko vojarne gdje smo strateški rasporedili svoje dečke koji su pokrivali, znači, sve uglove. Mi smo bili raspoređeni na sadašnjem Hrvatskom domu gdje smo imali izvrstan pogled na dvorište, znači vojarne. Samim time smo imali i uvidu, znači, u kretanje vojnika, položaj njihovih topova, minobacača i svih onih raspoloživih oruđa koji su ne rasporedili u slučaju da treba granatirati Slatinu. A na svu sreću, do granatiranja nije došlo, jer slatinski branitelji agresore su natjerali na predaju bez ispaljenog metka. Kad smo dva vojnika nagovorili, uvjerili da su sigurni, oni su preskočili zid, znači dodali su nam automatsko naoružanje, preskočili zid, mi smo ih sproveli do našega zapovjedništva gdje su oni otišli dalje, znači svojim kućama. Odmah nedugo nakon toga, nakon dan dva, došlo je do predaje vojarne i svi su ti vojnici, znači, bili prebačeni, obučeni u civilnu odjeću, poslani kući. Ove godine, u sjećanje na najvažnije događaje u obrani Slatine, postavili su slatinski branitelji i spomen ploču na tom povijesnom mjestu. Na spomen na sve te dečke i na te sve hrabre branitelje, evo danas smo ovu ploču postavili, znači evo naša djeca, tu su dvije škole i zato je tu ploča da prolaze, pogledom na tu ploču imaju sjećanje na Domovinski rat i da znaju šta je bilo tu 1991. godine. Osim što su branitelji oslobađanjem vojarne u središtu Slatine došli do značajnih količina oružja, prestala izravna opasnost od napada na grad, jedinu željezničku i cestovnu poveznicu sa istočnom Slavonijom. To je bio 64. samostalni bataljun sa zapovjednikom gospodinom Ivanom Roštašom, kao i pripadnici policijske stanice Slatina, znači sa zapovjednikom Stjepanom Gormercom i pomoćnikom Đurom Matovinom, koji je imao i pričovni, znači rezervni sastav policije, koje su u to vrijeme bile, možemo reći, do 7. mjeseca i jedine snage koje su smjeli biti u Republici Hrvatskoj. Oslobađanje vojnih objekata je na osim naoružavanja dalo je veliku potporu, prije svega kako moralnu, tako i drugu u pogledu naoružavanja. Slatinska vojarna prva je oslobođena vojarna na području od Koprivnice do Osijeka, a ukupno 40 agresorskih vojnika predalo se slatinskim braniteljima. Ovdje u Slatini zaista na jedan najbolji način je došlo do predaje objekta u smislu da nije došlo do žrtava, iako su agresorski vojnici s prostora vojarne u više navrata djelovali po policijskoj postaji neposredno u blizini. A njima u čast, po 7. puta održano je otvoreno natjecanje u kuhanju Fiš paprikaša u organizaciji Slatinskog ogranka, Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata.
27. obljetnicu oslobođenja vojarne obilježili su i virovitički branitelji. Uz razgovor i druženje još jednom su se prisjetili nemilih događaja koji su početkom 90-ih ostavili trag na čitavu Hrvatsku. 17. rujna 1991. godine u akciji oslobođenja virovitičke vojarne, tada jedinog okupiranog vojnog objekta, život je izgubio virovitičan Vlado Vampovac. Tijekom rata smrtno je stradalo više od 200 hrvatskih branitelja i 103 civilne žrtve s područja Virovitičko-podravske županije. Njima u čast svake se godine okupljaju virovitički branitelji i prisjećaju se ratnih vremena. I ove su godine, povodom 27. obljetnice, organizirali druženje uz kuglanje i pikado, te turnir u beli i streljaštvo. Proživjeli smo svašta, puno toga. Nažalost, dosta je i ostalo naših dječaka, jel? Mislim, emocije su tu, a šta možemo? I to puno znači da se sretiš sa prijateljima, sa borcima, kojima, suborcima svojima i sa cijelom ekipom, jel, dragovoljcima i svima skupa, tako da puno znači, jako puno znači. I kad se sada sjetiš, ajde, hvala Bogu, ostali su ovi koji su ostali, mi smo, jel, i onda se prisutimo i oni koji su ostali tamo, nažalost, se nikad neće vratiti. Svi naši hrvatski branitelji zaslužuju poštovanje koji su uzeli udjela tijekom Domovinskog rata, neki u kraćem periodu, neki u dužem. Stoga evo i sada naglašavamo niz ovih mjera kroz zakon, trebamo ih svi zajedno pokušati pomoći. Mnogi ljudi ostanu nekako potiho na margini, zaboravi ih se, što i ne mora znaći da su zaboravljeni. Malo i osobno je ovo poziv da se aktiviraju, da ostvare komunikaciju, osobno sam uvijek dostupan, da ih usmjerimo kako na najbolji način možemo realizirati neke stvari. Punih 20 godina njeguju vatrogastvo u mjestu Vaška u općini Sopje. 36 marljivih vatrogasaca nekoliko puta godišnje priprema se za intervencije, posebice one požarne. Tradicionalnom javnom pokaznom vježbom dokazali su svoju spremnost i snalažljivost, ali i mještane uvjerili da mogu mirno spavati. 20 operativaca svakodnevno spremno čeka vatrogasnu sirenu kako bi svoje mjesto obranili od požara, poplava i drugih katastrofa. U sve vatrogasne aktivnosti uključena su i djeca. Ljubav prema tom plemenitom pozivu Matej i Dražen naslijedili su od oca. Zato što je i moj i brat tu i onda sam ja išao sa njim, pa i moj tata je u vatrogasima. Većinom radimo vježbe na ovima, na brentačama ili s ovima na prtnjačama, ili evo sad vježbe na ovome vatrogasnom kamionu. Prije godinu dana prošli su i osposobljavanje za prvo zvanje u vatrogastvu, te time postali pripadnici vatrogasne mladeži. Išli smo u gornje bazije, to je bilo, išli smo na obuke. Tamo su nas obučili o opremi i ovome, radili smo na ovoj vježbe sa ovom pumpom i na kamionu. I time stekli početno znanje o vatrogasnim djelatnostima. Pred njima je još puno učenja, a volja koju iz dana u dan pokazuju, mnoge bi od njih mogla dovesti i do profesionalnog bavljenja tom plemenitom djelatnošću. Kad bi morao birati, bi li izabrao školu ili vatrogastvo? Vatrogastvo. A zašto? Pa zato što u školi moram učiti, ali tu moram manje učiti. Škola bi je do sada, ne da bi se ići u lju, a na nogomet bi ovak, treniram nogomet pa... Ali vatrogastvo ti je broj jedan. Da privuku što više djece, članovi DVD-a Vaška već 6. godinu za redom organiziraju javnu pokaznu vježbu, na kojoj operativci pokazuju svoje iskustvo i znanje u gašenju požara. I njima samima kažu vježba dobro dođe, jer godišnje imaju i do 15 intervencija. Osposobljeni su za svaku, no potrebno im je samo malo više opreme. Još nam treba dosta toga da se postigne, ali trudimo se da uvijek oni koji idu na teren da imaju, da budu obučeni bilo kak. Znači, imali smo prije dosta godina, imali smo požar tu u blizini, znači dobili smo kamion, to je iz Slovenije kupljeno vozilo, dobili smo vozilo, znači moji su vatrogasci išli u kratkim hlačama.
nismo imali ništa od opreme, ali imali smo kamion, pa je bila ograda na nas, imamo kamion, nemamo opremu. Znači sad imamo i kamion, imamo opreme nešto, imamo i kombi vozilo. Za cijelu općinu je to veliki značaj, pogotovo zato jer naši najmlađi, odnosno učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole, već 6 godina imaju prilike vidjeti te pokazne vježbe, znači kako se snaći u nekoj kriznoj situaciji, i ovim prigodom zahvaljujem našoj vatrogasnoj zajednici općine na ovoj akciji koju održavaju eto već dugi niz godina. Nedostaju im vatrogasni dom, spremište i garaža kako bi svu potrebnu opremu koju imaju mogli primjereno smjestiti i bezbrižno u budućnosti koristiti. Za dobro svih mještana iz općine obećaju u skorije vrijeme i to će im osigurati. Na taj će način ovi marljivi dobrovoljci tradiciju vatrogastva u svom mjestu moći kvalitetno njegovati. S uvijek spremnim vatrogascima stigli smo do kraja regionalnog dnevnika. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Do sutra, lijep pozdrav!